Dobar večer svima. Evo večeras, za razliku od jučerašnjeg predavanja koje je bilo o patnji i smrti i boli, danas imamo optimističnije predavanje o smrti. Znači, da li je smrt stvarno realna, da li zaista postoji? I prije nešto počnemo o tome govoriti, morat ćemo umiriti zbivanja, pošto je malo koncentracija na smrt nije baš toliko jednostavna. I inače je ugrađeno u naš um to da se um uvijek opire razmišljanju o smrti, o prestanku postojanja. Čak i samo na tren, ako pokušamo zamisliti da jednog dana možda nećemo nikad više postojati. Izgleda da je Bog baš ugradio u um neki osigurač koji pukne ili se prebaci nekako sklopka kada dođe do te teme. Jer nešto nam tu govori da, ne nešto, nego u tim momentima kad se ozbiljno koncentriramo na ideju od prestanka postojanja, našeg osobnog prestanka postojanja, ima nešto unutra što govori da tu nešto nije u redu s tim. To nešto ne štima. Stoga se javlja jako veliki otpor prema nečemu što smo jednostavno kroz edukaciju i utjecaj naše okoline prihvatili kao zdravo za gotovo, svi umiru. Smrt je neizbježna i gotovo. Ali u istočnjačkim kulturama oni kažu nije i gotovo. Oni ne žele prihvatiti tu surovu ideju da je naše postojanje ovako kako je sada osuđeno na vječno ništavilo. Jer onda posebno naše postojanje nema nikakvu vrijednost, zato što prije nego što smo rođeni nismo postojali, po toj filozofiji, prije nego što smo rođeni nismo postojali, sada postojimo 100 godina možda i onda opet zauvijek nećemo postojati. I usporedbi sa vječno od prije i vječno nakon, naš materijalni život je stvarno kompletno, apsolutno besmislen, besciljan, nema nikakvu funkciju i razloga, nema nikakvu vrijednost. I to, ako nam se na tome zasniva naša podsvjesna uvjerenja, ako se na tome zasnovana da jednog dana neću prestati postojati, onda razvijamo jako velike sposobnosti, kao što su depresija, bijes. To su sposobnosti. Osoba treba znati što sebi objasniti u glavu i to ponavlja dugo vremena. To je vježba. To je proces upadanja u depresiju. To treba biti redovno, svaki dan, veći dio dana. Mi moramo sebi ponavljati određene stvari, biti sposobni vjerovati u to i izazvati simptome kao što su depresija. To nam ide lako ukoliko smo, kao što je recimo siromašnoj osobi, gladnoj osobi, puno lakše počiniti kriminalno djelo nego nekome koje siti, ima novaca i tako. Se stvori posebno stanje u umu. Tako, ideja o tome da će jednog dana prestati postojati. Ona postoji u nama kao podsvjesni sustav vjerovanja iz kojeg rastu sve naše ostale želje, nadanja, sklonosti, planovi, vizije. Naprimjer, kad idemo u shopping, no, onda napravimo plan u glavi, proći ću tamo pa tamo pa ću kupiti ovo, ako nema dobra cijena tamo iću vamo, ako vamo nema onda ću ići tamo i onda ću se vratiti ovdje pa mi usput se vratiti tu, pa ovdje samo da skoknem, da pogledam i... No. I po čemu to najviše planiramo? Koliko imamo vremena i koliko imamo novaca, no tako. I obično ako nemamo novaca, vrlo često nemamo ni vremena. Jer moramo raditi, moramo biti negdje drugi. Kad bi imali novaca, plan bi bio drugčiji. Idem. Plan bi bio ponajjednostavniji. Idem samo pa što god imam vremena, imam novaca. A skroz drugo planiranje, druga planiranja su u glavi, druge vrste želja. Možda ćemo čak ići improvizirati.
idem u ovaj centar pa ću vidjeti šta će biti. Imam dovoljno novaca, ne moram se brinuti. Neka mi dođe samo. Opuštenija atmosfera, um. Možemo po tom materijalnom primjeru vidjeti kako bi to otprilike bilo kada bi naš sustav vjerovanja bio kada bi ispod toga, znači hranjivo tlo, humus našeg života, kada bi bio smrt ne postoji. Za mene smrt ne postoji. Smrt nije vječna. Ona je samo jedan trenutak. I smrt ne znači prestanak postojanja ničega. Tijelo ne prestaje postojati, jel tako? Kad dođe smrt, tijelo je tu. Sve kemikalije su tu, svi elementi su tu, sve je tu. Tijelo ne ide nikuda. I kad se raspada, ne ide ono nikuda. Ostaje u materijalnoj energiji. Ostaje probavljeno od strane zemlje i njene atmosfere. Nešto ode u paru, nešto ode u prah, nešto ode... Možda nešto ode u svemir, ko zna. Uglavnom, ostaje u ovom univerzumu. Reciklira se. Od toga će nastati neka planeta, neko drugo tijelo. Znači, tijelo ne nestaje, tijelo ne ide nikuda, ono ostaje tu. Tako, to nije smrt tijela. Zato što tijelo nikad nije ni bilo živo. Tijelo je uvijek, i sada u ovom momentu, dok ga koristimo za život, tijelo je mrtvo. Zato je tako teško biti duhovno svjestan, zato što se nalazimo u tijelu koje je mrtvo. Kao što je teško osjetiti kakva je voda, čak i ako smo na dnu oceana, ako se nalazimo u gumenom, ono, osjetit ćemo možda hladnoću, ali nećemo osjetiti vlažnost, pritisak, tako, te neke druge stvari. Ako nam je plodno tlo, humus našeg života, naš sustav vjerovanja, onaj najdublji, ako je nema smrti, ja postojim zauvijek, onda drukčije želje se iz toga razvijaju, drukčiji koncepti razmišljanja, planiranja za budućnost. A skroz drukčije. Mi smo druga osoba. Jedan identitet je siromašan, drugi identitet je bogat, obilje. I moguće da mi još sebe nismo upoznali sa tim drugim identitetom. Odnosno, bez ovog prvog. Odnosno, bez da ovaj prvi ima glavnu riječ. E sada, ovaj prvi ima glavnu riječ, zato što mi još nismo načisto sa sobom da li mi vjerujemo u smrt vječnu ili u vječni život. To je naše glavno pitanje. I Bhaktivedanta Swami Prabhupad, autor Bhagavad Gita, kako je jest, i mnogih drugih knjiga koje tu imamo, je isticao ovu poantu najviše od svega. I na njoj se zasnivaju sve, većina tekstova u ovim uvodnim knjigama i u Bhagavad Gita. Bhagavad Gita počinje, znači filozofski dio, kada Krišna objašnjava filozofiju Veda Arjuni, počinje sa tim uvjeravanjem njega da ti nisi ovo tijelo. A to znači smrt za tebe ne postoji. I stoga zašto se žališ na bilo što ako smrti nema? S druge strane, ako misliš da si materijalno tijelo, opet žališ bez veze jer ćeš nakon smrti više nema patnje. A materijalno tijelo mora umrijeti. Znači sve je prirodno, sve je okej. Nakon toga više nema ničega. Znači kako god da vjerujemo, nemamo razloga da se na ništa žalimo. Kada se žalimo, žudimo ili adikujemo, mi pokazujemo znakove zagađenosti smrću. To je virus smrti. I on neće uništiti dušu, no međutim povući će je u dublje predjele materijalne egzistencije. Materijalna egzistencija, dublji predjeli materijalne egzistencije znači više problema, i manja šansa da ih riješimo. Ako možemo zamisliti takvu situaciju. Sve više i više problema, sve manje i manje šansa da ih riješimo. Kad se ljudi uvale u materijalnu egzistenciju, djeca
partner, ono, brak, posao, dugovi, bolest, smrti, obaveze, gubici razni, nepredviđene situacije, neprijateljstva, samozapletenost sve više i više. Jedna se stvar nije riješila, dođe druga, pa treća i tako se slažu. I osoba ne vidi, nakon nekog vremena ne vidi smisao više u tome. I onda prirodno počinje, što dublje ulazimo u materijalni svijet, više se žalimo na to što nam se događa. Mi želimo ići dublje i dublje, želim imati sigurnost, želim imati uživanje, želim imati društvo, želim imati komfor, želim si, da mogu računati na nešto sigurno. Da. Te stvari mi želimo. Zato što smo pod utjecajem smrti, straha od smrti. Pod utjecajem straha od smrti osoba traži utočište negdje. Osoba traži spas, bijeg od te prijetnje. I taj bijeg možemo pronaći ili u Bogu, ili u materijalnom svijetu. I onda možemo vidjeti kada osoba uđe u materijalizam teški. Ima više strahova. Ima više tjeskobe. Ima... Kud baš sad? Osoba koja se boji smrti imat će manje opcija. Zapravo. A ne, nemam druge. Moram ovako. Moram onako. Šta drugo da radim? Imat će osjećaj što dublje ulazimo u materijalni svijet da imamo manje izlaza iz njega. Kao u dubokoj šumi. Više se ne sjećamo ni kako smo došli do tud, a još manje kako odavde izaći. I to se zove iluzija materijalnog postojanja. To nije da nama treba materijalni svijet i komfort, takozvani komfort koji se ovdje nudi, nego nas tjera strah od nečega što ne postoji, a to je smrt. Smrt je iluzija. Opet, kažemo, to ne znači da ona stvarno ne postoji, nego da je privremena, da je samo trenutna. Kao i svako materijalno uživanje i svaka materijalna forma je samo trenutna. Ja ovakav, moja forma mog tijela, kako je sada pred vama, je prisutna tu samo moment, već u sljedećem momentu je ta forma drugčija. Čak i za samo malo, ta moja forma drugčija, tako isto i vaša forma. I forma čitavog materijalnog svijeta, rekli smo, kao promjenjivi oblak. Iz toga je smrt zapravo prestanak jedne forme i prelazak u drugu. To je smrt. A forma se mijenja non stop. Tako, ako gledamo smrt kao promjenu forme, onda je smrt jedino što je prisutno u materijalnom svijetu. Promjena forme. Jedna forma je uništena, sad postoji druga forma. Forma je uništena, ne materijal. Ne energija koja čini formu. Energija čini formu. Skusnuta energija čini formu. Ali pošto je energija materijalnog svijeta isključivo zapravo u valovima, ona je nepostojana kao površina rijeke, površina mora. I čak i forma koja se kreira pod energetskim valovima materije, ona je sličnog karaktera kao i sama energija koju je kreira, a to znači valovita, nepostojana. Malo ovako, malo onako, stalno se mijenja. Iz toga, sve što se može dogoditi, sve što je zapravo smrt, je promjena iz jedne forme u drugu. Koja je onda vrijednost stvarno smrti, ako je to ono što se događa u ovom svijetu i ovako i onako? Koja je vrijednost stvarno smrti? I zašto je toliko ozbiljno doživljavamo? Zašto je nama upalo u srce kao nešto jako važno, nešto čega se moramo bojati? Zato što bez smrti mi ne bi osjećali odvojenost od Boga. Mi ne bi mogli ispuniti želju da osjetimo kako je to biti slobodan od Boga. Raditi stvari na svoj način jedino je moguće ako bježimo od smrti.
I stoga je tu smrt kao potrebno iskustvo koje će nas odvojiti od Boga i dati nam ono pošto smo došli u ovaj svijet. To je funkcija smrti. Ali to je funkcija smrti, to nije ništa strašno. Promjena forme. Zašto se mi toga toliko bojimo? Zašto se mi smrti toliko bojimo? Koji bi bio odgovor? Odgovor je, mi se ne bojimo smrti. Ono što sam ja se ne boji smrti. Ono što nisam ja se boji smrti. To je lažni ego. Lažni ja, lažni identitet. Privremeni, lažni, iluzorni. On se boji smrti, jer je on taj koji će umriti. Naš identitet iz prošlog života je kao Zagreb od prije 3000 godina. Nema ga. A forma je nestala. Pita Boga, ali šta bilo uopće na ovom mjestu prije 3000 godina? Tako i moj identitet od prije 30 godina isto tako nestao skroz. Nema ga, ja ga ne mogu povratiti nazad. Kuću kad srušimo, napravimo novu, gdje je sad ta stara? Nema je. Znači, materijalnom identitetu koji je sačinjen od privremenih impresija, naš materijalni identitet, ja, tijelo, ja muškarac, ja žena, ja znam tko sam i ja mislim o sebi na ovaj način zbog impresija koje imam o sebi u prošlosti. Na osnovu tih impresija čak gradim vizije budućnosti, svoje želje. Sve na osnovu prošlih impresija. Prošle impresije su jednostavno memorije tijela, impresije onog što je tijelo snimilo svojim kamerama i mikrofonima, osjetila naša. Idemo naokolo i jednostavno snimaju cijelo vrijeme i sve se piše u hard drive. I taj hard drive na kraju svakog života se zbriše, kompresiraju se dokumenti, spreme se u drugi hard drive i mi nastavljamo dalje ići sa praznih hard drive-om. To je sve. To su naše sjećanje, to je ono što čini naš lažni ego. Trebamo biti realni. Tko se to boji smrti? A hard drive pun sjećanja. Um je suptilni, istančani, hard drive, hard disk, čvrsti disk, memorijska kartica, ogromna, koja je sačinjena od suptilne materijalne energije. To je sve što je. Naši računalni sustavi su izgrađeni po ljudskom umu. O memoriji i po načinu na koji mi skladištimo stvari, vrlo približno tome. Zato možemo usporediti ljudsko tijelo sa računalom ili vozilom i dobiti otprilike adekvatnu sliku po kojim principima to funkcionira. Tako naš lažni ego je nešto što bi nazvali u kompjuterskom svijetu Windows 7, Windows 8. I zato ćemo mi reći, ne sviđa mi se Windows 8, onaj je Windows XP bio bolje. Windows 95 je bio najbolji. Tu govorimo o različitim identitetima dokumenata, zbirke dokumenata, fajlova unutar kompjutera, koji se predstavlja na taj način kao sučelje. Imamo pozadinu, imamo desktop, imamo fajlove, dokumente. I to se sve može promijeniti. Ako promijenimo program, promijenimo sučelje, promijenimo način na koji nešto izgleda. Ako imamo ispravne slike, ispravna videa, ako imamo te stvari, možemo tako kompjuter uredi da izgleda drugačije. Tako i naš identitet. I onda bi zapravo bilo instaliranje novog operativnog sustava bi značilo smrt za onaj prijašnji operativni sustav. I sad kad bi taj operativni sustav mogao reći, nemoj to učiniti, ja ne želim umrijeti, ja ću sada umrijeti, nemoj me ubiti. Mi bi vjerovatno držali na mišu ruku neko vrijeme i ono, iako to samo može biti programirano. Odnosno, to je programirano. Cijelo računalo je programirano, nije stvarno. Tako je i naš lažni ego programiran da kad dođe vrijeme promjene, takve promjene, se taj identitet, odnosno briše, potiskuje u dublje sfere podsvijesti, on je programiran da kaže ne. Stoga očekujemo, ne. Samo
to ne znači da samo zato što je program kaže ne, da to, da je to realno, da je smrt stvarno nešto čega se trebamo bojati. Zašto kaže, zašto je Bog programirao naše ego da kaže ne? Da bi zaštitili materijalno tijelo. Da bi osigurali da duša u ljudskom obliku života ima dovoljno vremena da se ne uništi, da ima dovoljno vremena da dostigne samospoznaju, za koju treba dosta vremena. I zato je naš ego programiran da kaže ne, kad god je neka najava smrti ili povrede. To je prirodno. No, međutim, ta priroda se može nadići. Naprimjer, žene kad idu rađati, one znaju da im je tu na rubu sve. No, međutim, ipak idu to napraviti. Znači, ušutkaju to što unutra jedan dio njih kaže ne! Ne želim to, ne želim se s ovim sad suočiti. Bojim se ovoga. Radije ne bi. Taj dio je tu, prirodno da je tu. Taj dio nas štiti od toga da ne stanemo na tračnice, da ne hodamo na nekim velikim visinama ako nije sigurno, ako se klima ili ako nema ograde. Taj glas unutra šeš, ne, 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 makni se, makni se, ne, ne. Ne isplati se. Moj život je vrijedan. To je programirano da nas zaštiti. Pa ipak mi možemo ići protiv toga. Ljudi koji izvrše samoubojstvo, njima jedan glas govori ne, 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 a ovaj drugi, koji su oni sami istrenirali, kaže ipak da. Osoba koja odluči sebi oduzeti život, odnosno napustiti tijelo prije vremena, je vremenom isprogramirala sebe da nema život, nema vrijednosti i da bolje da ga uništim. Zašto to morala napraviti? Zbog toga što je stalno glas jedan sa strane koji kaže ne, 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 ne. Taj glas je samo program. Koji je upucan unutra, baš teško ga je jako promijeniti. On nam čuva naše tijelo. To je strah od smrti. Zaštita našeg tijela. Prirodna zaštita. I svako je živo biće ima. Čak i životinje koje ne razumiju koncept smrti. Oni imaju ugrađen unutra da. Ne znaju zašto, ali bježe. Čak i kad prvi put vide svog lovca, nešto im unutra kaže. Ne pitaj, samo trči. A je strah od smrti zapravo urođena želja, kao što semafori traju određeno vrijeme, pa se onda promijene. I onda ako idemo neku rutu, vozači, jel, češće onda to što znamo. 15, 14, 13, spori malo i onda ćeš točno naletati na semafor. Ne znam da li to svi rade, ali ako imamo jednu rutu, onda da znamo prilagoditi brzinu tako da stignemo na semafore točno na zeleno. Tako isto i naše materijalno tijelo prilagođeno na taj način i materijalni um. Da pali i gasi određene kemijske spojeve koje će nama dati određene osjećaje prema kojima ćemo mi onda djelovati. I što je potreba za djelovanjem veća, to će osjećaj biti jači. I stoga kad idemo napraviti nešto što je opasno, recimo skočiti s neke velike visine u more, bit će dobar dio osjećaja koji će nam govoriti nemoj. I osjećat ćemo ih u tijelu žestoko kao tremu veliku. I jedan dio nas koji će onda treba biti jači od toga i reći nagrada će biti bolja. Ne. Jača od ovog straha. Straha iz toga se isplati. Tako da mi imamo moć nadići taj strah od smrti. Mi imamo moć objasniti tom strahu ne, ne prijeti mi nikakva opasnost. Ili da, preuzimam rizik da mi se može dogoditi nešto nepovoljno. I ušutkati donekle taj osjećaj koji govori bježi od ovoga, zaštiti se, ovdje je opasnost. Strah od smrti. Međutim, smrt zaista ne postoji. Postoji samo signal koji govori, koji nam objašnjava smrt. Je to kao što na kompjuteru, na računalu kad ide warning, upozorenje, moguće da imate virus na kompjuteru. Jer se to tiče nas? Ne. Zašto onda warning? Zašto upozorenje? Zašto tamo mrtvačka glava? I šta ja znam? Ajme, što je ovo? Onda brzo nekoga. Ej, nešto mi se pojavilo, nešto, nemam pojma, neka frka živa. Kompjuter je programiran da tako reagira. Da bi nam privukao pažnju. Ako imamo nešto važno u tom
sustav unutra da sad se pobrinemo za to je li u opasnosti. Neki je virus, neki spyware, neki malware, neka greška na hard disku i kompjuter odmah upozorava. Upozorenje. Nikad nećemo vidjeti, nikad nije uprogramirano u operativni sustav da ako je neka greška na kompjuteru, da stoji poruka dolje. Klikni kad stigneš. Kad te volja. Ako te volja. Ako te volja, upitnik, uspišnik, tri točkice i maca, onako nasmije. Ne bi ono. Ali mora biti ono, tri uspišnika, crveno, warning, upozorenje, trokut, uspišnik. Ali stvarno opasnosti nema. Šutnem ga nogom i eto ti virus. Bacim ga u smeće i sad koji virus? Šta virus? Kako upozorenje? Nema ničega. Kompjuter je mrtav. On se ne može razboliti. Kažemo hard drive, jer hard drive mi je riknuo, jel? To je izraz, kompjuteraški, IT izraz. Riknuo mi hard drive. A što je prije toga bio živ? Crkla mi grafička. Joj, molim te, iskaži moj sućut njenoj obitelji. Mi razumijemo, kad neko kaže, riknuo mi kompjuter. Oh. Oh, sorry. Znam da tako kaže, umro mi je sin. Oh, sorry. Ništa, idem po drugog. Čitava jedna kultura življenja koja se zasniva na strahu od smrti će se razlikovati kod nebo i zemlja od kulture življenja onih ljudi koji su zasnovani na radosti prema životu. Jer u ovoj kulturi mi slavimo smrt. Mi nismo sigurni da li je ona stvarna. Mi ne znamo to. Niko se još nije javio sada ili ne. I znamo da se to nikad neće dogoditi. I što sad? Sad smo mi, imamo dvije opcije. Možda je smrt privremena, samo prijelaz neki, a možda je vječna. Za svaki slučaj idemo se plašiti ovoga drugoga. Nećemo slaviti ovu prvu opciju bolje, nego idemo ovu drugu goru. Zašto? Ako su jedna i druga 50-50, zašto onda odlučujemo plašiti se smrti? Zašto odlučujemo predstavljati smrt jedan drugome kao nešto čega se treba najviše bojati? Jer vede to tako ne propovjedaju. Oni ne kažu da se smrti treba bojati najviše. Neko zna čega se najviše treba bojati. Što to znači? Treba se bojati materijalne energije. Kako? Čega? Života ovdje. Čega? Laži? Neznanja. Kažu, treba se bojati toga zaborava na Boga. Zaborav, znači zaboravio si. Ne možeš se sjetiti. Gotovo je. Ništa drugo nije toliko opasno. Koliko zaborav na Boga. I zato će strah od smrti, zapravo ako se bojimo smrti kao nečeg vječnog, imat ćemo tendenciju da zamjeramo Bogu i da mu zavidimo. Zato što je, ako postoji, on je to napravio. On me stvorio i on će me uništiti zauvijek. Koji nitko? Kako se samo osuđuje? Zašto mi je dao ovakvu svijest? Da mogu razumjeti svoje postojanje i željeti da ono traje vječno. On mi je to dao, sigurno, ne samo meni, svima. I sad će mi to oduzeti, reći, a ti si mislio da živjeti vječno? Nećeš. To uopće nije smiješno zapravo. Koja ti to fora, šta je ovo? Još sam dao želju da zadržimo život. Kao, hvatamo ga. I onda kraju, kao Monty Python, ono ga. Pa to je točno i tako. Cirko cijeli život. Nebuloze i onda sam odjednom. To je to. Stalno nešto i onda umreš. Jel? Tako ide poslovica. Kako? Ja, da. A mi bi to preveli. Stalno nešto. I onda umreš. E tako, sad kad bi mi imali kulturu življenja da nakon smrti ovog tijela mi nastavljamo dalje živjeti kao da se ništa nije dogodilo. Pa sigurno bi organizirali život na drugčiji način. Planirali svoju budućnost drugčije.
onda ovaj jedan kratki život ne bi imao toliko vrijednosti i ne bi mu davali toliko pažnju kao što sad to radimo. I bili bi puno sretniji, naravno. Tako, smrt ne može postojati, vječna smrt, smrt kako mi zamišljamo, da je, znači vječna smrt ne može postojati, zato što je smrt dio materijalnog svijeta, o tome smo pričali jučer. Smrt je isključivo dio materijalnog svijeta i samo ono što je materijalno podliježe smrti. Smrt je promjena forme, promjena energetskog stanja, jel? S tim će se i znanstvenici složiti. Nije tijelo nikud otišlo, nije tijelo stvarno mrtvo kao da ga nema, da je nestalo, već se mijenja, drastično se mijenja njegova forma. Dovoljno da nam se forma srca promijeni, ili tako, ili mozga, gotovi smo. Jedna šipka ovako prođe kroz mozak, mozak je promijenio svoj oblik, naglo, i to tijelo više nije u uporabi. Kao što ako probije kanalizacija ovdje sad na pod, gotovo je sa klubom dok se to ne sredi. Nema života unutra. Te dvije stvari se ne mogu miješati. Prabhupad je o tome jako puno govorio, da mi nismo ovo tijelo, da je smrt za dušu ne postoji, da je duša nerođena, vječna, od uvijek postoji i da bi trebali izbaciti taj koncept iz glave, ali on se neće sam izbaciti. Ja, to je isto tako jedan od programa. Naš um i ego zadržavaju koncept smrti kao nešto što je vrijedno. Jer ako ima smrti, ako nema smrti, ovaj život trenutno nije vrijedan i nemamo opravdanja zašto da se žalimo, da kukamo i da teško radimo za njega. Onda nemamo opravdanja. Onda smo jasno i glasno u kategoriji budalastih osoba. Ako se patimo u ovom životu, mi smo budalasta osoba. Zato što vrijednujemo kvalitetu ovog života previše. Ali ako ima smrti, onda je svaki moment u ovom životu neograničeno vrijedan. Neograničeno, doslovno neograničeno, jer ga jednog dana neće zauvijek biti. I stoga svaki živi moment je neograničeno vrijedan. Sad zamislite, neograničeno vrijedan, ali koliko mi dobijemo u svakom momentu? Premalo. Premalo. I stoga, samim time što mi dajemo neograničenu vrijednost svakom trenutku ovog života, zato što se bojimo smrti, samim time smo u svakom momentu frustrirani, jer ta naša pojačana vrijednost, ne bolesna vrijednost, bolesno davanje vrijednosti, a inflacija, napuhavanje vrijednosti. Što stvara? Zapravo obezvrijeđuje život još više. Što radi inflacija? Ima puno novaca, ogromne su cifre, a ništa ne vrijedi. Zato što mi, kao da neka osoba misli, ja sam princ, svi mi je trebali obožavati, on nikoga taj dan nije obožavao, kako će se ono sjećati? Grozno, ako misli ona, ja sam običan smećar, a na kraju dana nikakva očekivanja nisu bila razočarana. Možda su ga dvoje, troje ljudi pozdravili, sad sam ja to uzeo stereotip, kralj i čistač ulice, više ovako ispriča, stereotipno. Kralj očekuje da mu se svi klanjaju. Sad ako on misli da je kralj, isto će očekivati da mu se svi klanjaju. I ako mu se svi ne klanjaju, on je kao kralj frustriran. Tako isto, mi vrednujemo jako puno ovaj život zato što se bojimo te vječne smrti. Želimo ga iskoristiti, eksploatirati što više. I onda mislimo o sebi kao o nekome ko treba apsolutno biti uronjen u ekstazu sveg obilja i predivnog postojanja. I onda kad se to ne ostvari, mi patimo, užasno patimo. Tako da je patnja više razočarenje kao što nisam uživao, a trebao bi uživati. Zašto? Zato što mi je život kratak. A ako imamo puno vremena, neograničeno vremena, onda ne moramo uživati. Ne moram sad, budemo, kad budemo. Biće prilike. Koliko prilike? Neograničeno. Kako to neograničeno? Pa zato što vječno živim, sve će doći na red. Reci. Pa neki se pripravljaju ponašaju da mi se čini kao da će živjeti vječno, ono, kao da imaju vremena, kako to se da poveđuje? Ponašaju se kao da žive vječno. Kao da imaju puno vremena. Što to znači? Pa evo, tako nije briga, neću sad to raditi, neću poslije. Aha. Da, zato što je to priroda duše unutar, da osjeća, znaš, da ima i to izlazi na van. Ali ljudi koji, recimo, su u strahu od smrti, znaš,
Oni teško rade. Strah od smrti čini da teško radimo. I onda ono što se događa, težak rad donosi frustraciju, frustracija donosi depresiju, depresija nas uvaljuje u ljenost i to je sve skupa, to je simptomi, posljedice straha od smrti. Depresija je također strah od smrti, čak i ako je osoba zatvorena u krevetu i ništa ne radi. Kako je došla do depresije? Teškim radom. Teško radimo, trudimo se i ne postignemo ono što smo htjeli postići. I onda dolazi depresija. Ili bar mislim da teško radim, ili da, mislim, pa dobro da ti misliš da teško radiš, što se smatra teškim radom. Da. Može biti iscrpljena od nerada, težak rad, ti patiš, jel? Ja? Posebno što ako odaberemo, čak i ako nam se ne razotkrije nikad do kraja života stvarno neki materijalni dokaz da li je smrt vječna ili nije, bolje je živjeti po principima kao da smrt nije vječna, nego je privremena. Bolje je tako živjeti onda ovaj kratki život. Ako je ovaj život samo privremen, onda ga je bolje živjeti u iluziji. Kao što to većina ljudi i radi. A ja ne volim ove vječke fanatike, oni se ne žele suočiti sa životom. Mora se umrijeti, to je to. I nema nas više. I onda potegne čašu alkohola. Ja, a ti se suočavaš. Pred televizijom, uz alkohol, kavu, droge, seks, konzumerizam, ti meni kažeš da ti suočavaš sa prolaznošću života na realan način. Ja ću radije to sve skupa ostaviti i biti u iluziji da će me neki Bog odvesti negdje drugdje. Puno će ljepše živjeti na taj način nego tako. I ali je isto tako teško zamisliti da vjerujemo u vječnu smrt, ali život vodimo po moralnim principima. Nema intoksikacije, nema opijanja, nema glupiranja u naokolo, kockanja i sve ostalo. Ko je onda, šta će mi takav život? Nema nikakvog uživanja, nema nikakve avanture, ničega. To je jadan život, to je... Teško zamislilo većini ljudi da iskoriste ovaj život samo da ode na posao, da se vrate, plate račune, režije, pogledaju vijesti, ugase, idu na spavanje, sutra opet. To ljudima nikad nije bilo u interesu. Nikad čovjek nije stremio tome. Stvarno, kao ljudski cilj ljudskog društva. Da budemo kao kotačić u stroju, to niko ne želi. Svi će možda prihvatiti taj proces neko kratko vrijeme, ali ljudske aspiracije su daleko više od toga. Ili ćemo pristupiti s autodestrukciji, kao što to rade materialisti koji se boje smrti, onda u autodestrukciju idu, ponašanje koje je autodestruktivno. Samo jednom se živi, iz toga parti cijelu noć. Iz toga mijenja seksualne partnere. Iz toga stavlja sve vrste kemikalije u sebe. Jer jednom se živi. Neće ti ovo... Šta ima veze ako te ljubije? Nećeš se više vrati nazad. I ovako je onako ćeš riknuti, onda te bolje u ekstazi nekoj, na ultra tulumu. I tako strah od smrti zapravo kreira svaku vrstu, razne vrste degradiranih oblika vjerovanja, ponašanja i odnosa, međuljudskih odnosa. Ako je život samo jedan, onda je sve dopušteno. Onda mi nema ko šta prigovoriti. Ako i postoji Bog, bolje da šuti, jer ja ga slušat neću. Jedan život, hello. Ako ti je to plan, ne želim čuti za tebe, pa radi sa mnom šta god hoćeš. Tako, to je ono što je u podsvijesti teškog materializma. Da, i zato će materializam, znači vjerovanje koje je obremenjeno strahom od smrti, prezirati disciplinu, poslušnost, a slijeđenje nekog drugog, prezirat će to. Iako sve jedno to moraju raditi. I oni se moraju jutro dignuti u 7, doći na posao u 8 ili ranije. Moraju tad i tad otići. A ako ne, onda sankcije, prijetnje. Stoga disciplina je tako prisutna i ovako i onako. Samo što je ta disciplina namijenjena mom osobnom uživanju.
neće meni niko drugi reći. A to je isto iluzija. Zato što nam uvijek neko drugi govori što da radimo. Ja ne želim stati na semaforu, opet moram. Neko mi drugi je odredio to. Tako da je to licemjerno reći kad materialisti kaže, a religija, zašto bi ja slijedio nekoga? Pa slijediš već, problem. Hrpe ljudi, propisa i pravila. Što to znači ja ne želim slijediti? I to ne slijediš svojom voljom. Neka se spusti ona rampa kad ide vlak, ona, a kud baš mene, kud baš sad, ja sad ću, joj sad ovo 5 minuta ono, da prođe, jo? Namo kad je vlak, ono, još ako su 2 za redom, joj nikad kraj. Ko 3 semafora da smo čekali, izgubili smo ono vrijeme. A to našom voljom? Ne, ali smo prisiljeni. Prisiljen si slijediti autoritet. A? Gazda kaže plati rentu ili van. Stoga mi smo prisiljeni slijediti autoritet. Gazda ti je autoritet, policajac, vojnik, državnik, ministar. Ona žena na šalteru u banci, ona ti je isto gazda. Autoritet. Koja ona kaže da ne možeš dobiti novce. Ekipa u Fini, a? Fina ekipa. Kad oni kažu nema para, nema para, čak i ako ih ima, čak i ako zaslužuješ, ali ako oni kažu, ako oni odluče nema, onda nema. Da? Čak i ako je greška, ali nema. Sve autoritete na sve strane. Ne smiješ hodati po cesti, moraš po trotoaru. Ne prelazi dalje od pješačkog, moraš na pješačkom. Ne hodaj po travi. Iz toga slijediti religijske autoritete, što, koja je onda, što je samo dodatak. Zašto je to različito od slijediti prometne autoritete, financijske autoritete i vojne i policijske autoritete? Zašto kad ti ona žena iza šaltera kaže, nemate ovdje ovaj potpis, morate ga ići. Zašto mi ne kažemo, da, ali, dobro, nemam potpis, ali svejedno ti to napravi. Aj, napravi, reka sam ti. Gospodine, ne može. Izvolite sljedeći u redu, samo nas otpuhnu kao da ne postojimo. Imamo 0 autoriteta svugdje. I onda ljudi što pokušavaju biti gazda u svojoj kući. I onda će muškarac, ja sam gazda u ovoj kući. A žena će sa strane, ono, ko? Ti! Gdje smo mi stvarno gazda? I zato slijediti teološki autoritet je zapravo puno bolje nek slijediti materialistički autoritet. Barem tu mi odabiramo koga ćemo slijediti. Jehovini svjedoci odabiru slijediti Bibliju, Isusa Jehovu. Muslimani odabiru slijediti Mohameda, Koran. A materialisti, koga oni odabiru slijediti? Nikoga, njima je sve nametnuto. Oni misle da odabiru, naravno, na izborima. Ja? Svi mi znamo da je to... Da to više ni na Facebooku smiješno. Kad znamo da je sve namješteno, da je to samo... Cirkus. U kom smislu smo onda mi rekli su kreatori? Zato što Bog daje energiju i On daje zakone po kojima je... Kao Lego kockice. Je kao... Koje dijete je stvarno složilo išta sa Lego kockicama? Lego kockice to rade. Dijete nije napravilo Lego kockicu. Nije ih kreiralo sa strane ono tjedan dana. Nego je samo uzelo energiju i zakone. Kockica već ima rubove, ima način na koji se klikne i ima način na koji se odvoji. Na ovu ide ovo, na ovu ide ono. I dijete onda sustvarate. Složi. Složi upravo to. Tako da materijalni svijet je tu i on funkcionira po zakonu privlačenja, znači kakav imamo um, tako nam se materija odražava od nas, samo što nas ima neograničena umova. I ovo je, materijalni svijet je točno odraz svih naših želja i umova. Kolektivno, da. To je njegov izgled kakav je. I zato kad se kaže zašto je Bog stvorio ovaj materijalni svijet, nije, mi smo ga stvorili. On je samo rekao, može, i dao pečat. On daje odobrenje da se ove stvari odvijaju. I on možda nadzire da se sve odvija kako treba. Ne možda, sigurno. On je tu cijelo vrijeme. Ali ne upliče se u karmu. A ovo sve što vidimo oko nas je karma. Uzročno posljedični odnos. Zgrada je tu jer su se složile cigle
jer se nalio beton, ili jer se nasuo pjesak, jer je žbuka stavljena, to je sve posljedica određenog slaganja materije. I po zakonu prirode, po karmi prirode, ta će se zgrada jednog dana urušiti, postati ništa, samo pustoš. I stoga, a taj zakon, da se zgrada mora urušiti, to mi ne možemo spriječiti, niti možemo utjecati na njega. To je Bog. Tako to vidimo, ne? Ali oblik ove zgrade, to nije Božja želja nužno, njegova osobna, samo je njegovo odobrenje. Kako je on odobrio? Pa već je stvorio zakon. Već je stvorio zakone s kojima mi onda, sve što god stvorimo sa tim zakonima, je već odobreno od njega. Da nije, ne bi postojalo. Kao avioni koje mi izgradimo, njih gravitacija odobri. Je li tako? A ti možeš letati. A ako nije dobro napravljen, gravitacija ne može proći, ne može potplatiti 200 kuna grama. Jedno krilo, ono, duplo manje. Ja bi on ipak letim. Koliko letiš? A ono, malo potplatiš gravitaciju i ide. A mi dobro znamo, takav koncept ne postoji, ne možemo uopće zamisliti gdje odeš da bi potplatio gravitaciju i koga konkretno ili šta potplatiš. Tako da, sličan način Boga ne možemo potplatiti na taj način. On je sve prožimajući. Nepristran, jednak prema svima. Tako, ovaj svijet je refleksija želje duše i to kolektivno. I stoga, pošto svaka duša ovdje želi biti u centru, svaka duša želi biti u centru, svaka duša vuče na sebe pažnju i ovaj svijet je kao uznemirana voda kada milioni kamenčića, kao kad kiša pada ili puno kamenčića, toliko puno ima onih kružnica da više i ne izgledaju kao kružnice nego kao samo uznemirena ovako voda. Kompletno, cijelo vrijeme promjenjiva, nikad ništa ne možeš u tome vidjeti stvarno, aha, kao i oblak. Zagledaš se malo i onda, vidi, nema ništa. Vidi sad, nema ništa. Koja korist od toga? Stvarno, nema neku vrijednost. Eto, odgovor na to je li smrt zaista postoji, da li je realna. Nije realna, već je iluzorna. Realno je ono što postoji od uvijek i za uvijek. To možemo reći da je realno. Materijalni svijet, materijalna energija je realna, ona postoji od uvijek i za uvijek, ali je, forme materijalnog svijeta su iluzorne. Forme materijalnog svijeta ne postoje stvarno. Postoje samo privremeno. I promjena forme se zove smrt. Za dušu to ne bi trebalo biti nikakva zbunjola, nikakva frustracija, nikakva panika, nego samo idemo dalje. Ovaj se oblak promijenio i sponio u snježnu pahuljicu. Idemo dalje, ništa se drugo nije promijenilo. Ništa se stvarno nije promijenilo. Sve kao i do sada. Kad jednog dana ovo moje tijelo se sruši mrtvo, tako kažemo, ponovno mrtvo, jel? Ništa se neće promijeniti. Ja kao duša i dalje ću postojati. I ovo tijelo će i također postojati dalje. To što se njemu sada drastično mijenja forma, nije ništa novo. Forma ovog tijela se drastično mijenja od početka. Samo sada ide malo ubrzano. Ali ni to nije novo. Kad smo se tek rodili, mi smo se drastično mijenjali svaki dan. Kad smo ušli u pubertet, mi smo se drastično mijenjali svaki dan. Kad smo bili u utrobi majke, mi smo se drastično mijenjali svaki dan. Tako kad jednom budemo u grobu, recimo, ako nas ne spale, mi ćemo se drastično mijenjati svaki dan. Stoga to nije ništa novo. To je jedna velika laž, da se smrt treba na taj način slaviti. To je slavljenje smrti. Kada joj dajemo vrijednost koja ne pripada, koja joj ne pripada. A životu oduzimamo vrijednost koja mu pripada. Život je vječan i treba ga slaviti. Ja sam živ, to znači bit ću živ za uvijek. Smrt, ništa. I onda dobivamo vedsku kulturu. Kada zamijenimo koncept vrijednosti, kada zamijenimo vrijednost po kojima živimo. Živimo radi vječnog života. Ne živimo radi vječne smrti.
Mi danas način na koji živimo, mi živimo u slavu vječne smrti. Živimo vođeni, predvođeni ili gurani pod prijetnjom u sjeni vječne smrti. I to je demonska civilizacija. Na tome je zasnovana demonska civilizacija, odnosno bezbožna civilizacija. Slavljanje smrti. I ako pogledamo Hollywood, inače televizija i mediji, što najviše slave? Smrt. Cijelo vrijeme smrt, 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 smrt. Oni su sad vječno mrtvi, ovi poginuli u avionu, sad su svi vječno mrtvi. Joj, da nije moj dijete vječno mrtvo. Joj, je li moj prijatelj sada vječno mrtav? To je tema, tako? Jel tebi neko vječno umro? Ne, meni je samo privremeno umrla jedna osoba. Ali nastavila odmah ići dalje. Jel bi to uzrokao išta više od... Okej. Kao, majka mi je privremeno umrla, samo je napustila tijelo i otišla dalje sada. Okej, pozdravio, ako je vidiš opet. To je sve što bi mogli reći. Onda ne bi slavili smrt. Ne bi od toga radili veliku predstavu. Ne bi organizirali našu civilizaciju na način koji se opire smrti. To je skroz drugi način razmišljanja. Danas mi je način na koji razmišljam kako da preživim, kako da karijeru stvorim, kako da osiguram budućnost. To je sve demonski način razmišljanja. Način na koji mi danas razmišljamo to. Ne uključuje život u cijelu formulu, već uključuje najviše smrt. Smrt kao početak i kao kraj. I osoba je realna ako razmišlja o životu kao o vječnom, onda je realna. Budi realna. Ipak, mora se raditi. Ne, budi realan, mora se živjeti. To je ono što je poanta. Kada organiziramo svoj život tako da bi slavili to što smo vječno živi, onda dobijemo rezultate života. Život, znači obilje, rađanje, plodovi, to je kako se živi na zemlji, u prirodnoj atmosferi. Slavi se život uvijek, stalno nešto rađa, stalno nešto se kreira, zbiva i transformira u isto vrijeme. I umire, i raspada se, imamo kompost, imamo cikluse. Pa se sve gleda kao ciklus, sve je jasno. Sve je jasno, da je sve u krugu, sve prolazi kroz ista razdoblja nonstop. Ali život unutar svega toga, kao nevidljiva sila, je uvijek prisutan. Čak i usred zime, kad mislimo da je sve umrlo, zapravo je sve još uvijek živo. Samo je u drugoj formi, povučeno, drukčije aktivno i tako dalje. Ako materijalni svijet nekad može izgledati kao da je nešto umrlo, mi moramo zato, ništa nije umrlo. Izbaciti riječ umro je iz riječnika ili smrt, treba koristiti riječ napustio tijelo, napustiti tijelo. Promijeniti formu. Treba izbaciti zapravo tu riječ iz rječnika. I to nije bježanje od realnosti. To je zapravo objašnjavanje realnosti na drugčiji način. Ne smijemo dozvoliti da nam iko govori, a ti bježiš od realnosti. A čekaj, što ti znaš šta je realnost? Si ti arbitrator realnosti. Da ti govoriš šta je realno, šta nije. Ti imaš svoje realnosti, ja imam svoje. Stoga ja ne bježim od ničega. Ja idem ka svoje realnosti, kao što ti se držiš svoje. Nema bijega od realnosti ili nema... Ko zna šta je realnost prava? Ko je poznaje? Stoga svakom je dozvoljeno. U ovom materijalnom svijetu očito Bog nam dozvoljava da živimo u svojoj realnosti kako mi vidimo da je realno. I u skladu s tim kako vidimo realnost, naš život će se odvijati, imat ćemo određene posljedice, rezultate. I ako imamo patnju i bol i neimaštinu i surovost i okrutnost i nasilje, to je, izgleda fundamentalno unutar nama, to je ono što mi vjerujemo da je život. Samo predigra za vječnu smrt. Ima neko pitanje? Svi su umrli. I o smrti treba pričati. A možda padne atmosfera, zato što mi nismo toliko navikli o smrti pričati. Ovo je zapad ipak.
Trebali bi biti veseli. Hura, smrti nema. Ako nema smrti, slažem se, nema ni pitanja. Malo osmijeh na lice, pa super, nema smrti. Da? Ali što je sad problem? Sad je problem, treba sebe uvjeriti u to. Treba sebi to objasniti. E, nije to lako, znaš. Lakše je razmišljati o smrti. Lakše je razmišljati što smrt je vječna. Nije lakše je razmišljati smrti je privremena. Reci. Šta nije da se, nije bojimo toliko smrti, nego ono što nas čeka kasnije. Jer nije nego. Kao misliš da nas je strah više toga što nas čeka nakon smrti? A to djelimično može biti ispravno. Ti isto ne znaš što tebe čeka u 50. ili 60. pa nije da sad ono, vrištiš ono, i bježiš od toga, jel, samo zato što ne znaš. Ono. Tako, to je djelimično to. Znači, bojimo se posljedica svojih djela, to je duboko dolje u podsvijest. Ali strah zapravo, nekad čak i kad znamo da ćemo dobiti po nosu, znaš. Znaš da te čeka neka kazna i onda se možeš tome i smijeti. Ajme, Ana Marija, bit će sada po glavi po nosu. O, da. I onda se malo smijemo, šalimo na taj račun. Ali zapravo pravi strah dolazi od iluzije kad vjeruješ u nešto što se neće dogoditi. Što ne postoji. Odatle dolazi strah. Strah je informacija o tome da nešto krivo doživljavaš skroz. Jedno je biti upozoren, a drugo je biti kao ide vlak, moram se maknuti. To je druga vrsta straha, to nije stvarno strah, to je upozorenje. Ti si svjesna da možeš opasnost izbjeći. Ne. Ali ovo, ne možeš tu opasnost izbjeći, vječna smrt i ne mogu to izbjeći. I onda osjećaj bespomoćnosti pred neizbježnom katastrofom neograničenih razmjera se zove strah. Stvarni onaj iluzorni strah koji nas u materijalnom svijetu inspirira na težak rad, na puno bespotrebne patnje. I griješno djelovanje. Samo zbog tog straha. Može? Ovako, znam da na primjer u Južnoj Americi ima dosta kultova, jel? Koji štuju smrt. Znači, baš ima montaja. I onda je, ne znam, skute momčiće nekako zlatne, pa onda to rastopno pari. To sam baš gledao komentarac, pa onda smrti daju ono, razne, jel? Ponude. Ponude, da, i tako na neki način odaju poštovanje. Veliku pažnju. U principu me zanima koga oni štuju. Koga oni, znači baš imaju figuru smrti, koga oni zapravo štuju, da li smrt entitet? Da, to je božanstvo, to je stvarno osoba zapravo. Tako u, u vedskoj literaturi se on naziva Yama Rađa, kralj smrti, kralj onog svijeta. Tako. Šta znači, oni dobivaju od toga? Šta oni dobivaju? Njegovu naklonost. Imati naklonost poluboga smrti, kao da ti je neko šef, kao da ti je neko jako blizak šef u FINA ili tako nešto, pa će tvoj slučaj odmah staviti kad smo već spomenuli nju, jel? Koga da se drugi mogu mjesecima muči da dobije svoje novce nazad, da otvore račun, ti ćeš to napraviti u jedan dan. Tako isto, ako oni vjeruju, ako zadovolje onoga koji je gospodar smrti, koji odlučuje kad mi umiremo i kamo idemo nakon smrti, ako njega zadovolje, da će onda bolje proći. To opet može biti materializam. Ali i ne mora, ko zna, ovisi o njihovom stavu. To ne možemo suditi s vama. Ok, sad bi trebali stati. Ja vam se zahvaljujem na pažnju. Vidimo se preko sutra.